Treći svjetski rat će početi onda kada Kina i Rusija, odnosno Rusija i Azija, budu razmjenjivali potpuno zanemarivši dolar u juanu i rubljama ili valutama kojima se operiše u Aziji, odnosno u zemljama koje čine Aziju. Ako smo danas stigli do toga da 40% robnog izvoza i uvoza između Kine i Rusije ide u juanu i rubljama, dolar prestaje da bude važeća valuta i utoliko se priprema rat, jer vrlo ćemo teško vidjeti Ameriku koja nije u stanju da sankcijama i svim polugama koje koristi do posljednjih 150 godina ne upravlja svijetom. I ja sam uvjeren da kad ta razmjena dostigne svoj vrhunac, da će onda i doći do velikog rata. Velika Britanija je očekivala, kako rekoh, ozbiljnu konfrontaciju između Rusije i Ukrajine daleke 1992. godine. To je ono što sam u početku govorio. Postoje paralelne radnje u kome obavještajne službe obavljaju svoj posao, more informacija kroz koje mora da se prođe, da se dođe do pravih izvora i do pravih zaključaka.